Dragi umirovljanici, poštovani gledatelji Libertas televizije, dobar vam dan u još jednoj našoj emisiji zajedno. A moj današnji gost je doktor Ivan Boras, oftamolog. Kao što znate, već je bio u našoj emisiji, ali želimo ga imati opet. Dobar dan, doktore Boras i dobro nam došlo. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Ja bih rekla da prošli put nam je falilo vremena, pa smo govorili samo o mreni, a nakon toga su me stvarno gledatelji pozivali i čini mi se da je ostali još puno e, poteškoća, ja bih rekla, sa vidom o kojima je korisno s vama progovoriti. Pa evo e, ono što vjerojatno ćete se složiti, e, kako se kaže da je tihi kradljivac vida, to je glaukom. Pa šta je to glaukom za početak? <hums> glaukom je, nažalost, jedna kronična bolest koja, kako čovjek biva stari, tako, nažalost, ima veću šansu da je dobije. Dakle, glaukom je jedna kronična, dakle, e, progresivna bolest, dakle, bolest koja bez adekvatnog tretmana sigurno napreduje, vodi kao lošem vidu pa čak i sljepoći. To je zapravo bolest vidnog živca. To je bolest koja se najčešće razvija zbog povišenog očnog tlaka, no međutim ne treba dovoditi u svezu visok tlak i glaukom. Dakle, glaukom e, nastaje najčešće kao posljedica povišenog očnog tlaka, no međutim postoje naravno situacije gdje se glaukom može razviti u uvjetima normalnog očnog tlaka. Prema tome, dakle, glaukom je dakle, optička neuropatija, dakle, bolest vidnog živca, koja, kažem, najčešće se razvija zbog, zbog povišenog očnog tlaka, ali eh, svaki oftalmološki pregled bi, dakle, osim mjerenja očnog tlaka, trebao zapravo sadržavati i pregled vidnog živca, jer zapravo živ, vidni živac je mjesto, koji, odnosno dio oka koji strada zbog tog glaukoma. Glavukom je jedna bolest koja je e, zaista, kako ste to dobro rekli, dakle, tihi kradjevac vide, zato što kod velike većine ljudi e, bolest ne daje zapravo nikakve simptome. Tek u, u nekakvim podmaklim fazama ljudi primijete recimo sužavanje vidnog polja, teže snalaženje u prostoru. Dakle, ne gube jednostavno širinu, širinu vidnog polja. E, to je bolest koja, od koje trenutno boluje barem 80-90 milijona ljudi na svijetu i smatra se globalno na globalnom nivou drugim uzrokom sljepoće dakle drugim uzročnikom sljepoće tako da u biti radi se zaista o jednoj vrlo vrlo ozbiljnoj bolesti bolesti koja čak i do nekakvih prema procjenama 20 do 25% ljudi može čak dovesti do sljepoće. Tako da u biti bolest koja je, kod koje je iznimno rano djelovati, brzo djelovati, agresivno djelovati i prepoznati, prepoznati simptome bolesti. Je li problem i u tome što sam evo negdje znala pročitati da se tiho razvija i da skoro bez simptoma, mislim onih nekih koji bi bilo, bili uočljiviji koji bi ja bih rekla bili alarm da se moramo pokrenuti nešto napraviti i to, to je glavni problem bolesti gdje dakle kao što rekoh dakle sužavanje vidnoga polja je nešto što zapravo čovjeku dolazi neprimjetno jale. znači i s druge pak strane ljudsko tijelo ljudski organizam i mozak ima vrlo visoke adaptabilne sposobnosti odnosno sposobnosti prilagodbe tako da ukoliko bolest napreduje malo pomalo rekli bi mic po mic onda u biti dakle, ljudi se nauče prilagoditi novim okolnostima dakle izbjegavaju one radnje gdje počinju primjećivati da se osjećaju nesigurnim primjerice prelazak ceste izbjegavaju možda izlaske vani ili odlaske u neke nove prostore dakle, koje možda ne poznaju dobro zatvaraju se dakle, u svoje kuće ili stanove dakle, gdje su okruženi, gdje se zapravo nalaze na poznatom terenu. Tako da u svakom slučaju glaukom je jedan klasičan primjer zašto su, i, zašto su nevjerojatno bitni preventivni pregled. Zašto je recimo strašno bitno napraviti jedan kvalitetan oftalmološki pregled nakon 40. godine života. Kao jedan, jedan bazični pregled gdje mi zapravo temeljem a, dosadašnjih problema koje osoba možda imao ili, ili nekakve obiteljske anamneze zaključujemo da li osoba ima nekakav visoki ili ajmo reći nizak, nizak rizik za razvoj tih razvoj glaukoma. E, ja bih vas ja još nešto pitala a, koji su glavni uzroci? Ima li veze nasljednost, ima li pa, god dob, u... naša životna dob vjerojatno. Pa činjenica je da glaukom, dakle, što čovjek biva stariji, dakle, da šansa za razvoj glaukoma raste. Zašto tome tako još nije skroz do kraja jasno. Dakle, sada je u fazi baš jedno istraživanje koje pokušava odgonetnuti, dakle, da li postoje da li postoje kakva genetska osnova za razvoj glaukoma i čini se da, da se ide ka tome da se, da se izoliraju određeni geni koji bi mogli imati utjecaja za razvoj glaukoma. No, međutim, dakle, dok, ta, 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 to, to genetsko istraživanje je zapravo još uvijek u tijeku obiteljska priča ili obiteljska anamneza je definitivno vrlo bitna jer je primijećeno da ovaj, ljudi koji u obitelji imaju glaukom imaju češći rizik za nastanak glaukoma, tako da je to vrlo bitna stavka. Nadalje, ljudi koji recimo imaju visoku kratkovidnost, znači minus dioptriju, su također skloni razvoju, razvoju toga glaukoma. Tako da u biti... Ovaj, a, Najvažnije, ponovno vraćam se dakle na početak priče, taj jedan dobar kvalitetan pregled gdje mi u biti Uh, vidimo nekakvu, recimo, uh, uh, anamnestičku priču, dakle, gledamo da li osoba ima visokrni tlak, šećer, da li ima nekakva recimo stanja koja ili, na primjer, vrlo često i mrena, može dovesti do povišenja očnog tlaka. Tako da, u biti, onda mi tim pregledom dobijemo jednu cjelovitu sliku stanje oka i procijenimo taj nekakav rizični indeks ili indeks rizika za razvoj glaukoma. I rekli ste, nakon 40. bi trebalo obaviti jedan kvalitetan da, pregled. Da, da. I budemo u situaciji da nam je sve ok, to kolike su šanse da nam se to pogorša u nekakvo dogledno vrijeme? Znači, kad bi, koliko svako bi trebalo negdje kontrolirati? Pa, dakle, za glaukom je, vrlo, je dobra stvar da što se zaista vrlo rijetko javlja, recimo prije, prije na primjer, 40. godine života. I za 40. godine života, naravno, šanse, šanse rastu. Ono što je jedna zgodna ali nezgodna stvar je dakle, da, na primjer, taj ti redoviti pregledi kod oftalmologa koji su nužni na primjer zbog pojačavanja naočala za čitanje dakle zbog te staračke dalekovidnosti su jedan recimo dobar razlog i za, za, redovit, za redovitu posjetu oftalmologu. tako da u biti kada osoba dolazi na te redovite kontrole koje mora, mogu biti ili jedanput godišnje ili jedanput možda svake dvije godine onda se na takvom jednom pregledu pruža dobra prilika za za procjenu stanja i za, i za reevaluaciju stanja vidnoga živca i kažem da se, da se procjeni u kakvom stanju je i oko i, i da li je potrebno kakvo liječenje. Znači u svakom slučaju je dobro poći na pregled i da, da, ti naši da. problemi s vidom koji idu godinama mogu otkriti ne daj Bože. Tako i i tako. Jer mi, mi u biti znači tim pregledima osim, osim što recimo analiziramo ili procjenjujemo trenutno stanje oka, mi možemo recimo, uvidom u elektronske kartoteke ili, ili ranije dijagnostičke postupke koje smo po, poduzeli za, za analizu tog vidnog žica, mi možemo vidjeti određene trendove, recimo, danas postoje postoje određeni dijagnostički uređaji koji nama mogu, dakle, analizom nekakvih trendova, mi možemo čak otkriti taj glaukom i prije nego što nastanu nekakva, nekakva značajnija oštećenja. Dakle, možemo ga otkriti zaista vrlo, vrlo, vrlo rano. Tako da, u biti, ne samo analiza trenutnog stanja, već analiza trenda, trenda zbivanja i imamo više vrsta glaukoma, jel? Da, je? da, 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 Pa glaukoma ima naravno više vrsta. Ovaj, ono što treba istaknuti kao jednu posebnost dakle, ljudi u, na Mediteranu, konkretno ovdje kod nas na jugu, je da vrlo često postoji taj takozvani peks glaukom. To je vam jedno stanje gdje se u oku skuplja jedan materijal koji izgleda doslovno kad ga gledate pod mikroskopom kao perut. Karakteristika tog, tog, sindroma je dakle, da, se, da se kod tog sindroma razvija taj jedan poseban oblik glaukoma kojeg mi zovemo PEX glaukom koji zna biti vrlo, vrlo agresivan. I nažalost znači, može dovesti do vrlo brzo do propadanja vidnog živca. Tako da u biti ono što je specifikum Dubrovnika i Juga je dakle, upravo takav oblik glaukoma gdje mi viđamo dosta, dosta pacijenata upravo s tim, s tim oblikom. Ali u načelu, dakle, mi najčešće vidimo upravo taj takozvani glaukom otvorenog kuta koji je daleko, daleko najčešći, upravo one što ste vi sami napomenuli, dakle taj takozvani tihi ubojica vida koji, za koji, koji ne, ne daje nikakve simptome. Vrlo, vrlo rijetko imamo i taj takozvani glaukom zatvorenog kuta gdje je gdje, gdje situacija može biti vrlo dramatična, gdje ljudi recimo dolaze vrlo na hitne, hitne prijeme sa naglim, slabljenjem vida, jakom boli u području oka ali uglavnom onda se taj, takva vrsta glaukoma onda može prilično adekvatno riješiti određenim laserima i tako dalje može li u jedan od uzroka biti naime ima li može li biti od uzroka i, i recimo eventualne ozljede ranije ili mogu, od... mogu, mogu kako ne znači e, postoji cijeli spektar stanja koje mogu dovesti do glaukoma to naravno mogu biti nekakve upale oka mogu biti određene infekcije oka mogu biti, što ste vi dobro napomenuli, nekakve traume oka. Nekad se može, dogodi se čak nakon nekakvih operativnih zahvata, pogotovo nakon složenih operativnih zahvata, da se može, da se može dogoditi glaukoma. No, međutim, najveć, naj, daleko, daleko najčešći broj pacijenata su vam ljudi koji niti su imali kakve operativne zahvate, do sad niti su imali nekakve upale, niti infekcije ili bilo što drugo, nego jednostavno ljudi dođu u određenim godinama i mi nađemo jednostavno da, da, ta, da, ta, osoba ima povišen tlak i naravno oštećen vidni živac uz to, Tako da čini se da je nekakva genetska sklonost ka razvoju te, te bolesti ipak ono što, je, što čini e, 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 na, najčešći uzrok zašto za ljudi razvijaju i kako bolest? mislite da bismo mogli prepoznati kao što ste rekli to sužavanje vidnog polja na to se privikamo mislimo da je normalno postoji neki drugi simptom koji je, koji je zaista nešto što će nas natjerati koji će biti znak da moramo se obratiti pa, simptomi su vrlo... Da vodimo računa o tom jednostavno, da. u tom. Pa, gledajte, simptomi su vrlo, vrlo nespecifični i zapravo, dakle, teško ih je kategorizirati. Znači, zapravo, to i je problem tog glavukoma. Znači, neki ljudi se žale na, o, recimo, oscilacije kvalitete vida. Recimo, vid je jednom trenutku je bolji, pa je loši i sve, ta, i sve tako. Pa onda, recimo, često ljudi kažu da oko izvora svjetla vide kao nekakve haloje, znači kao prstene svjetla. A, no, međutim, kažem, ili globalno gledajući ljudi da recimo dođu na pregled i kaže da vide lošije. Jer vrlo često, vrlo često u, u, s glaukomom, pošto je to bolest starije životne dobi u konjunkturi, imamo i, i mrenu. Tako da mi vrlo često, recimo, kod ljudi koji imaju koji imaju dakle, glaukom, otkrijemo zapravo i mrenu. Tako da biti imate onda, nažalost, sinergiju dva, dva problema koji u konačnici dovode do lošega videa. Tako da, ovaj, ali kažem, sami, sami inicijalni simptomi, znači simptomi ranog glaukoma su zaista vrlo, vrlo, ovaj, vrlo su oskudni. I doktor Bora, sredstaj mi pregled. Kakav je, je li bolan, što podrazumijeva? Pa na svu sreću, opći oftalmološki pregledi generalno gledajući yes. svi oftalmološki pregledi nisu bolni. To je, to je, to je dobra stvar, to su zapravo vrlo jednostavni pregledi i takav jedan Takozvani opći oftalmološki pregled uvijek u sebi sadržava i mjerenje očnog tlaka, ali ono što je puno bitnije od mjerenja očnog tlaka, on bi trebao sadržavati i analizu, to jest oftalmoskopiju ili, ili to vam je ono, znate, kad dođete na pregled pa vam liječnik stavi jednu malu lupu pored oka. To je, to je zapravo taj pregled vidnog živca. Znači, zapravo najvažnije je vidjeti kako vidni živac izgleda i onda naravno imate tu integraciju tih informacija dakle, koje dobijete na pregled, znači i tlak, i da li osoba ima mrenu, i kako izgleda vidni živac i neke druge još karakteristike, onda, onda naravno oftalmolog dobije dobro, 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 dobar uvid u stanje toga oka i onda temeljem toga se procjenjuje da li je potrebna danja analiza vidnog živca ili ne. A ta danja analiza vidnog živca su neke specifične pretrage za koje vjerujem da su vaši gledatelji upućeni. To je, to je to, vidno polje i to je ta jedna, jedna pretraga koja se skraćeno zove OCT ili, ili optička koherentna tomografija. To su zapravo sve vrlo jednostavne, neinvazivne pretrage koje nama dakle, jako lijepo analiziraju stanje, izgled i funkciju vidnog živca i onda mi temeljem toga donosimo danje odluke i ono što sigurno svih nas interesira to je kako se liječiti. Što podrazumijeva liječenje? Pa liječenje glaukoma može se ugrubo podijeliti na kaplično liječenje, može se nakon toga dakle podijeliti na takozvano lasersko liječenje i operativno liječenje. Um lasersko liječenje je nešto što polako preuzima neću reći primat ali što se sve češće koristi u, u liječenju glaukoma zato što je, se radi o vrlo, vrlo jednostavnom neinvazivnom i praktički bezbolnom liječenju i ono što je zapravo glavni problem kod, kod, kod glaukoma je taj što je zapravo pitanje te suradljivosti pacijenta znači kapi nije lako pravilno kapati pogotovo za naše, za naše starije sugrađane dakle pitanje je kako osoba kaplje te kapi da li kap uđe u oko koliko kapi izađe u oko da li osoba nakon kapanja jako zažmiri i zatvori oko i da onda, gdje ona zapravo dio tog lijeka, izađe van iz oka znači, drugi problem kod kapi je taj što one zapravo imaju određene nuspojave oni gube svoj efektivitet tijekom, tijekom vremena ali Ipak, situacija je takva da većina ljudi zapravo svoju terapiju započne upravo kaplično. A Kažem, ti laseri i pogotovo ta takozvani minimalno invazivna glaukomska kirurgija je nešto o čemu se dosta danas jako govori. Tako da, u biti, liječenje glaukoma postaje za samog pacijenta puno lakše a, kako bih rekao puno, puno se vrši manji atak na oko znači te operacije su opet elegantnije nježnije su a, a, i, sa, i njihov sigurnosni profil je puno manji ali a, u svakom slučaju a, ponekad se zna dogoditi da same kape nisu dovoljno u tretmanu pa onda se mora pribjegavati nekakvim drugim sredstvima i, i imate nažalost velik broj ljudi koji mora kapati više različitih vrsta kapi ono što je sad trenutno vrlo, vrlo aktualno i prema zadnjim smjernicama Europskog glaukomskog društva, dakle, taj laser, konkretno ta takozvana selektivna laserska trabekuloplastika, znači jedan ovako po imenu složen zahvat, ali u realnosti vrlo jednostavan zahvat, je nešto što uz kaplice postaje kao prvi izbor u liječenju samog glaukoma. Znači, jer, kažem, vi kad nekom napravite tu jednu vrlo jednostavnu lasevsku proceduru, vi znate da osoba ne mora kapati kapi i da taj se radi za tu osobu dakle, i da on snižava tlak. Jel? Tako da se osoba ne mora brinuti da li je uzela kapi e, na vrijeme. Sigurnije i tako. jednostavnije. Da, upravo e. tako. Ali uglavnom, poanta je ta da za svakog pacijenta postoji određeni individualni pristup i određeni protokol. Dakle, nije svatko naravno kandidat za sve, ali je činjenica da mi u arsenalu imamo sad stvarno široku lepezu sredstava i mogućnosti šta možemo ponuditi našim pacijentima. Doktore Boras, ovaj, pročitala sam negdje da volite raditi sa starijim osobama, ovo je emisija namijenjena osobama starije životne dobi. Evo jedno vrlo izravno pitanje, kakvi su pacijenti osobe starije životne dobi? Po meni naj, najbolji, zato što to su ljudi koji ako im se daje dovoljno vremena, pogotovo kad imate osobu koja vam dolazi više puta na kontrole, pa se upoznate, razvijete određeni prijateljski odnos, to su ljudi koji se jako puno može naučiti. Tako da u biti ja zapravo uživam raditi sa, sa ljudima, najbolje životne dobe. To li je lijepo od vas, evo drugi put ste u emisiji, ali to ima svoj razlog jer problemi sa vidom utječu na kvalitetu našeg življenja i da. svaki savjet, posebno kad on dođe u pravo vrijeme dok bolest ne uznapreduje, da. sigurno zdravlja vrijedan. Što biste, što biste još preporučili osobama starije životne dobi? čega da se paze, kad da se obrate, kako im pomoći u stvari? Pa, mislim, kad već govorimo dakle, o tome, znači, svakako jedan dobar kvalitetan pregled, ali to smo, kažemo, u emisiji više puta ponovili, dakle, je osnova svega ono što je najvažnije je, najvažnije je i moja preporuka i savjet svakom, svakoj osobi kada dođe na pregled, dakle, da zatraži svoje vrijeme od liječnika. Da, da vi možete u dakle, jednom komforu i jednoj normalnoj dakle, komunikaciji dakle, postaviti sva pitanja koja vas muče i, i, dobiti odgovor na sva pitanja. I onda u biti kad vi osobi, pacijentu koji sjedi preko puta vas, objasnite sve temeljito, ovaj, stanje njegovih oči, što se se može očekivati, vi zapravo onda imate zadovoljnog pacijenta. Tako da u biti mislim da je ključno, ključno je za osobu, za pacijenta da kada dobije svoje vrijeme i, i da dobije odgovore na sva pitanja i da dobije naravno liječnika koji će mu se posvetiti i sve objasniti. I onda u biti kad vi imate takav, takav odnos, onda se naravno razvije određena strategija i plan praćenja. I onda u takvim okolnostima, dakle, ako je osoba informirana, ako zna sve, manje više koliko naravno može znati o, o svojim problemima, onda, onda tu zapravo nema nikakvih problema. I onda mi u pravilu u takvoj jednoj komunikaciji možemo i na vrijeme otkriti probleme, i na vrijeme ih liječiti i imati, imati, ovaj, imati zadovolj, zadovoljnog pacijenta. Je jer... Ma mislim, e, pacijenti su uvijek zahvalni jer i dolaze do vas da traže pomoć. Aha. Ono što je mene posebno raduje raduje to da imate strpljenja, da imate razumijevanja. Da. Evo između ostalog i odazivu naše da. emisije to pokazuje. Tako da, da je sve ovo od velike pomoći je. osobama, svima, a posebno osobama ono, ono što bih da. ja možda nadodao kao jedan Odvracite. vrlo ovako jednostavan, stvarno vrlo jednostavan savjet je da, taj da Nažalost, vrlo često ljudi svoje probleme otkriju posle slučajno. Naprimjer, osoba slučajno protrlja svoje oko i onda primijeti da, da na drugom oku vidi loši. Tako da biti, znači naj ovako, možda to jako banalno zvuči, ali savjet bi bio dakle, da, da, da se ta osoba, a to može bez problema svatko u svom domu učiniti, dakle da testira svoj vid, ali svako oko porna osoba, dakle da uvijek se zatvori jedno oko, pa onda drugo oko. I to je strašno bitno, dakle da se onda svako oko testira po na osobi i da se recimo ne mora to biti naravno svaki dan, to može biti svako drugi, treći, četvrti dan, da se jednostavno prati situacija jer vrlo često se bolest na jednom oku prikrade. Znači mi recimo konkretno kod glaukoma imamo situaciju da imate, da imate jedno oko koje je prilično dobro, a drugo oko koje nažalost nije dobro, ali ovo drugo dobro oko ga vuče. Šlepa se. Šlepa se, onda čovjek ne primeti svoje simptome. Tako da vašim gledavcima bi preporučio da testiraju svoj vid, ali svako oko ponaosob I naravno, ukoliko primijete bilo kakve oscilacije ili slabljenje vide na svakom oku, naravno, onda je potrebno napraviti, napraviti očni, očni pregled. Drugi savjet bi možda bio za sve naše... Ovaj, za sve naše sugrađane koji koriste već kapi za glavkom je da kad kaplju kapi, dakle da po mogućnosti da, da ako imaju ukućane da im u tome pomognu da nastoje, dakle kad ukapavaju kapi da odmah ne stišću jako oči, da ne izbacuju lijek iz oka i, i da, jednostavno naprave taj nekakav raspored ili plan, plan kapanja i tako dalje. Tako da, ali opet kažem mislim da je najvažniji, najvažniji je zapravo razgovor sa, sa, sa liječnikom da liječnik objasni sve probleme pacijentu i onda u pravilu dakle nema nikakvih problema daljnjih Evo naša emisija dođe kraju, vrlo brzo, vremena uvijek malo i obzirom na sve što nas svaki put udjelite dobre savjete, morat ćemo vas zvati opet. Ja Ali ćete morati uhvatiti malo vremena doktore Boras, hvala vam puno na sudjelovanju u ovoj emisiji. Hvala i vama na pozivu. Dragi umirovljenici, poštovani gledatelji, bila je to još jedna naša emisija zajedno i vidite da samo zajedno možemo pomoći jedni drugima. Hvala doktoru što nam je pomogao svojim savjetima, a vas pozivam, gledajte naš svaki ponedljak u 18.30 na Libertas televiziji. Hvala vam lijepo.